ste uz Podravski radio. Poštovani slušatelji, dobar vam dan na početku naše ovo tjedne emisije Susjedne općine u programu Podravskog radija. Danas na rasporedu još jedna sportska tema. Ovaj put u gost nam je stigao novi predsjednik nogometnog kluba Kalinovaca. S njim ćemo porazgovarati evo, o smjeni uprave, ali i o stotoj obljetnici nogometnog kluba Kalinovac. S nama je danas gospodine Neven Golubić. Gospodine Golubiću, dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo ga, ne znam od kud bih krenula, idemo nekako krenuti i stigla je vijest da nogometni klub Kalinovac ima novu upravu. Ova polusezona je bila poprilično loša za vaš klub. Recite nam za početak što se događalo u ovom jesenskom dijelu u klubu, što je pošlo po zlu? Pa znači, nes, ne, općina nije davala dovoljno novca, a klub se financira recimo cijelim dijelom iz općine, ne e, Sada se to sve promijenilo pošto klub slavi 100 godina postojanja e, i odlučeno je da će se izabrati nova uprava. E, evo ja sam kao, izabran kao novi predsjednik, još su tu sad odvažnijih da, e, Darko Dergez i David Sobota koji je tajnik. Uh, jesenski dio završili smo na zadnjem mjestu sa gov razlikom od 7 zabijenih golova i sam primljenih i naravno sa nula bodova. Predposljednja momčad, Petranec, Panonija iz Peteranca nam bježi 9 bodova. Pa nije to tak veliki zaostatak, ali bit će dosta teško uhvatiti njihov bodovni prag. Uh -huh. Nadamo se da ćemo uspjeti barem 20 bodova uhvatiti pa da će biti dovoljno za opstanak u ligi. Ligi. To je, pretpostavljamo, cilj zapravo. Ba da, cilj je ostati u ligi, pa ćemo vidjeti na ljetu što gude dalje. E, vi ste ujedno igrač, je li tako? E, da, igrač, ali trenutno se opravljam od to je trebao bih na operaciju koljena. Po drugi puta, trenutno mi je hrskavica pukla, pa... uh -huh. e, što je s trenerom? Je li trener ostaje isti ili je sve Kompletno je. i trener. Novi trener je Josip Marenić iz Prugovca. Bio je trener u mlađim uzrastima u Đuđevcu. Uh -huh. Što su so slatkom uprave? Vidjeli smo da je cijeli upravni odbor novi. Tko nam čini? Pa da, znači Darko Dergez je kao direktor kluba. David Sobota je tajnik. Mateo Lugaro je likvidator. Zatim tu su još na listi Tomislav i Luka Džipalo. Marko Imbrišo, Josip Šokec, Mihail Marjanović, Pao Rakitničan, Tomislav Klasan, Borna Golubić. E, dakle, ismi... e, svi ste novi. Jeste li vi, jesu li neki već bili ranije nešto u klubu, neke imali funkcije ili je skroz, skroz nova garnitura? Znači, tu su neki samo igrači koji su još u klubu, ali mm. sve novo a, moramo moram onda pitati, s obzirom da je polusezona bila takva kakva je, što je s igračima? Jesu li igrači domaći, ostaju li svi, što ste odlučili, jeste li već do sada odlučili? Pa znači, za sada nas je napustio samo Ivan Dragić koji želi užavno, pa on dobit će papire, znači nije nikakav problem, to je već dogovoreno. Za sada su klubu pristupili Marko Imbriša, on je domaći dečkom. David Sobota koji nam dolazi iz Ferdinandovca i došao je e, zvonar Marijan iz Cvetkovca. Uh -huh. Još pregovaramo sa nekoliko igrača sa Zagrebačkog područja i sa tu okolici. Uh -huh. E, onda moram pitati, to je uvijek nekako aktualno tu s domaćim klubovima, e, mučite li se s dovođenjem igrača? U, ovim... pa, u ovoj situaciji sada trenutno da. Zimski prelazni rok, nitko nema papire. Hala se može naći igrača? Može. Uh -huh. Ali sada je aktualno, znači, da se dovode igrači sa zagrebačkog područja, da se plaćaju, pa ne znam. <laughs> Vidjet ćemo na ljeto kako bude. A što je s domaćim igračima, koliko ih ima u klubu? U klubu trenutno ima, znači, Marko Imbriša, David Sobota. Ja sam kao domaći igrač i to je to. Aha. Ali ima, znači, puno je... Klinaca u Đurđevačkoj školi nogometom, znači uh -huh. oko trideset uh -huh. Što onda s e, nižim uzrastima? Imali ih ili je Đurđevac tu dosta ovako jako središta, možda evo i Pitomača s druge strane? Znači, svi su klinci u Đurđevcu, trenutno ne nema niti jedan uzrast. Nada, nadamo se da ćemo to promijeniti nešto, a sada budemo vidjeti. Uh -huh. Dakle, samo seniorski uzrast? Samo seniorski za sada. A, spomenuli ste da, odnosno spomenuli smo da ove godine slavite 100. godinu kluba. A, pa evo započ... recite nam nešto više o samom klubu kada je nastao neki značajniji rezultati. Znači klub je nastao e, 1921. godine. E, sada u zadnjih 20 godina koliko ja znam sudjelovalo se u završnici Koprivničko-Križevačkog kupa četvrte na 2005. godinu. To se igrava utakmica na gradskom stadionu u Koprivnici sa Koprivnicom. Rezultat mislim da je bio 5-1 ali nisam siguran. I poslije toga, pošto se izgubilo, igrao se pred kolo kupa sa vinogradarom tamo. To je bio rezultat 7 jan. Poslije toga Kalinovac je osvojio 2009. godine četvrtu nogometnu ligu uh, i 2014. na 2015. ponovo je osvojio četvrtu nogometnu ligu. Uh -huh. I od tad ste u prvoj županijskoj nogometnoj ligi. I poslije toga slijedi pad i spadanje u prvu županijsku ligu gdje smo još i Uh -huh. e, imate li dobro nakon što prođe o, ova sezona turbulentna i ako zadržite ostanak imate li možda ambicije ponovno vratiti se u četvrtu nogometnu ligu pa ambicija su vratiti domaće dečke a vidjet ćemo uh -huh. sada ako se opstane u ligi želja je neka postoji želja ali prvo je cilj opstati u ligi uh -huh. a, što se tiče evo a, trenutne a, situacije a, Spomenuli ste upravo sada dovesti domaće igrače, Tko su oni, koliko ih je plan vratiti? Pa trenutno, m, većinom, znači što se tiče seniorskog uzrasta, treba 16 godina. Uh -huh. U Đurđevcu trenutno, koliko znam, tu je Luka Plazek, Benedikt Lončar i Marko Miklaušić. Ovi su svi mlađi od 16 tako da, fona, probat ćemo na ljeto ako bude išlo, da se vrati. Kakva je situacija onda po pitanju nogometa u Kalinovcu? Jesu li djeca, dečki, zainteresirani za nogomet? Pa koliko sam, evo, čuo kako se to promijenilo sve, da pitali su šta će biti sa njima. Ha, Vidit ćemo na ljeto sve, sada je cilj ostalo kolegi, ligi, nadamo se da ćemo uspjeti uformiti neki mlađi uzrast. E što se tiče obilježavanja 100 godina kluba, ima li kakvih radova na terenu u Kalinovcu? Trenutno se grade svlačionice znači bili su tu oni kontejneri koji stvarno <laughs> nisu bili lijepo za vidjeti, ali evo, sada su, znači, pošto je bila ova nesreća u Petrinji, poslani su tamo kao pomoć ljudima. E, radovi su na svačionicama, trenutno je znači promijenjena stolarija, stavljanje je novi pokrov i prezidano je sve iznutra. Sada čekamo završne radove, sad kada će biti, nadamo se da će biti do prvenstvena, uh -huh. da bude gotovo. Je li sve financirano iz proračuna kluba, odnosno je li jedini sponzor u ovoj situaciji klubu općina ili imate još nekoga e, sa strane? Koliko sam čuo, to je znači iz Europske unije Aha. i nešto općina doje. je. Kako je sada, s obzirom da je promijenjena cijela uprava u nogometnom klubu Kalinovac, kakva je sada atmosfera oko kluba? Evo, nedavno smo imali ovdje eh, predsjednika, potpredsjednika i trenera iz nogometnog kluba Pitomača. Kod njih oni su rekli stvorila se sjajna atmosfera, svi su domaći, pomažu klubu. Hoće li sada biti tako kod vas? Na što ciljate pa koliko sam razgovarao s dečkima, dečki su dosta onak, za, zainteresirani, imaju bolje da se ne ispada iz lige, jer misle i sami da se puno moglo više izvući. Tu su dolazili neki rezultati koji stvarno, dok pogledamo gdje se treba pobijediti, a mi smo izgubili. Primjer je Žabno di smo u prvom polovremenu stvorili 10 mrtvi šansi, prođ, prošli golmana i nismo mogli pogoditi golu. I naravno jedna kontra došla i tu smo primili gol odmah i izgubili. I uh -huh. poslije toga je polako i momčad padala i sve se urušavalo. Uh -huh. A što je, rekli ste, i novije trener, kako se on odlučio na dolazak, kako ste ostvarili suradnju? <laughs> <laughs> S njim smo malo pregovarali duže, nije, nije baš da je odmah pristao. E, mislim, ima još posla uz to, radi u vojsci, pa onda razumijem, ima doma još pčele, proizvodi pivu svoju, pa onda nije znao da bude dovoljno vremena i sve to, ali evo, nagovorili smo ga, pristali je, pomoći nam u ovoj situaciji u kojoj se trenutno nalazimo. E, moram i vas pitati kako ste se vi odločili postati predsjednikom s obzirom da ste i trener. Nisam trener, samo sam igrač. E, igrač, <laughs> pardon, igrač. E, pa ne znam, mislio sam da se može puno više napraviti pa sam se odlučio na to da, da vidim baš sam da li mogu pomoći. Mislim... Mislim, vidio sam da ono, da postoji, da ima mjesta za napredak. Uh -huh. Znači, od ovoga gore ne može sad, vidjet ćemo. <laughs> <laughs> dakle, želite sami preuzeti inicijativu u da, da, trenutno da, pošto i sad s tim koljenom ne igram, pa onda imam vremena za to sve malo još zabaviti. Uh -huh. Spomenuli ste i radove koji se koji su trenutno odvijaju, neki su i gotovi što se tiče kluba i to sve je povodom obilježavanja 100, 100 godina postojanja kluba kao što ste i spomenuli. 1921 godine nastao je klub. S obzirom na trenutnu situaciju svakako moramo i pitati, imate li možda kakve planove da se to na neki svečani način obilježi? Nismo razmišljali o tome. Vidjet ćemo na ljeto. Možda, možda nešto budemo napravili, ali trenutno, evo, sad smo si zacrtali ovo. Da se ostane u ligi, pa onda ćemo na ljeto možda budemo nešto učinili, jer ipak 100 godina je ono, obilježava se, pa bilo bi lijepo da se nešto učini. Dakle, prvo ćete ovaj, proći ovaj najs da. najstresniji dio, pa da, ćete razmišljati da. o obilježavanju. Evo, kad stalno govorimo o tom opstanku u ligi, rekli ste e, Panonija vam bježi 9 bodova. Rekli ste da je to teško za dostići ipak jeste li možda a, tražili kakve informacije je li itko ikada uspio nadoknaditi taj zaostatak pa dogodilo se prošle ili prije dvije godine Novi Grad je završio polusezonu sa tri rada boda a predposljednje isto Bježali im 8 rada 9 bodova, pa su nadohvatili to, a sada na nama je da vidimo ali mi budemo uspjeli. Uspjeli u tom pothvatu. Težak je to pothvat, rekli ste i na do... malo ćete i pokušati privući igrače. Imate li osim toga evo još nekih planova za ovu godinu? Za ovu godinu sada nismo, opet kažem, nismo razmišljali za nadalje, razmišljali smo samo o ovom sada, ovom dijelu do šestog mjeseca pa ćemo vidjeti ako se uspije osigurati opstanak, moramo da i ambicija da budu rasli. Evo, uh, na kraju smo naše emisije. Čuli smo uh, prvi jedini, pretpostavljamo za sada, cilj je opstanak uh, u ligi. Uh, evo, mi držimo vama fige da to i ostvarite. Uh, konkurencija je doista velika ove sezone. Ne znam, slažete li se s time što se da, tiče lige? Da, doista je velika. <laughs> da barem smo osvojili nešto vodava, bilo bi lakše, a sada sada ćete se morati osloniti sami na sebe, kako da. se kaže. E, gospodine Golubić, imate li možda još nešto dodati za kraj? <laughs> <laughs> pa ne, evo, cilj je kolegi na nadamo se da ćemo prosvaditi tih sto godina kluba, na kraju da ćemo se veseliti. To bi bilo to. To u kraju. bi bilo to. E, ništa, ja ću vam se zahvaliti na dolasku u našu emisiju. Mi vam želimo još jednom puno sreće u nastavku ove polusezone. Tko zna, možda ćemo se evo i družiti hvala. tijekom <laughs> sezone, pa ćete nam doći s nekim evo eh, lijepim vijestima. Da, hvala puno. <laughs> Poštovani slušatelji, stigli smo na kraj naše ovotjedne emisije Susjedne općine u programu Podravskog radija u kojoj smo ugostili novog predsjednika nogometnog kluba Kalinovac, eh, Nevena Golubića koji nam je ispričao nešto više o planovima za ovu drugu polusezonu i rekao nešto više o samom klubu koji nam ove godine slavi stotu obljednicu. hvala vam na pažnji i lijep pozdrav do iduće emisije ste uz Podravski radio.